Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. U siječnju povećana proizvodnja šumskih sortimenata za skoro 70%. Općinski sud u Livnu je iznimno efikasan. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv Samira Nukića koji je vrijeđao ubijenu hrvatsku djecu u Vitezu. Dodik jasan, ako me udalje s političke scene morat ćemo reći doviđenja Bosno i Hercegovino. Ni bivšem premijeru se ne ide iza rešetaka i Fadil Novalić zatražio odgodu odlaska u zatvor. Ukupna proizvodnja šumskih sortimenata u Federaciji Bosne i Hercegovine u siječnju ove godine u odnosu na isti period 2023. godine viša je za 68,7%. Proizvodnja sortimenata od četinara viša je za 65,5% u odnosu na isti period prošle godine, dok je proizvodnja sortimenata od lišćara viša za 72,5%. Podaci su Federalnog zavoda za statistiku. Ukupna prodaja šumskih sortimenata u siječnju 2024. godine u odnosu na isti period 2023. godine viša je za 46,3%. Prodaja sortimenata od četinara je viša za 57,1% u odnosu na isti period godinu ranije, dok je prodaja sortimenata od lišćara viša za 33,3%. Općinski sud u Livnu je i ovu izvještajnu godinu okončao postizanjem vrlo dobrih rezultata u svom radu i to po svim vidljivim, odnosno relevantnim parametrima temeljem kojih se ovakvi rezultati utvrđuju. U izvještajnom periodu sud je riješio ukupno 23.036 predmeta, ostvarivši kolektivnu normu od 106,56%, pri čemu je došlo i do značajnog smanjenja broja neriješenih predmeta za ukupno 2128 predmeta u odnosu na proteklu godinu. Plan starih predmeta je realiziran sa 98% učinkom, a zanimljiv je i podatak da Općinski sud u Livnu nema predmeta koji su po vremenu iniciranja stariji od 2018. godine, što je dovoljan pokazatelj o ažurnosti i efikasnosti u radu. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv mladića koji je vrijeđao 8 hrvatske djece ubijene u topničkom napadu Bošnjačke armije Bosne i Hercegovine na središte Viteza u ljeto 1993. Bošnjački mladić Samir Nukić iz mjesta Ključa je napisao niz uvredljivih statusa na društvenim mrežama u ljeto prošle godine, nedugo nakon što je mjesto masakra povodom 30. godišnjice ubojstva 8 djece posjetio i visoki međunarodni predstavnik Kristijan Schmidt. Optuženi Nukić je žrtve nazvao djecom škutorske nacionalnosti, što je u lokalnom izričaju pogrdan naziv za Hrvate. Nije se zaustavio na tome, nego je u naknadnim objavama izražio žaljenje što ih još više nisu pobili. Takve objave tužiteljstvo Bosne i Hercegovine ocijenilo je kaznenim djelom izazivanja nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, poručio je da će reći da ne priznaje sud i tužiteljstvo Bosne i Hercegovine ako bude osuđen pred sudom BiH u predmetu koji se vodi protiv njega i bude mu zabranjeno političko djelovanje. Kako je rekao, svi znaju da je proces koji se vodi protiv njega u sudu Bosne i Hercegovine nelegitiman i motiviran političkim interesima pojedinih veleposlanstava u Sarajevu. Sude mi samo zato što ne priznajem strance, iako misle da će ovim procesom udaljiti me s političke scene, varaju se. Kategoričan je bio Dodik u emisiji Telering.
Bivši premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić osuđen je na 4 godine zatvora zbog slučaja respiratori, a u zatvor bi trebao ići 6. ožujka. Međutim, sada je podnio zahtjev za odgodu početka izvršenja zatvorske kazne na koju je osuđen u predmetu respiratori. Ranije su i Fahrudin Solak i Fikret Hodžić zatražili odgodu odlaska u zatvor. Podsjetimo, nekadašnji federalni premijer Fadil Novalić osuđen je na 4 godina u predmetu koji se odnosi na nabavku 100 kineskih respiratora za oko 10,5 milijuna maraka za vrijeme prvog vala pandemije koronavirusa. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.